Večeras u Dnevniku donosimo. Posjetitelji Dana piva uglavnom zadovoljni organizacijom, ponudom i lokacijom, no nedostaje im barem jedan glazbenik zabavne glazbe za veselu atmosferu. Dvodnevni sportski spektakl Pro 3x3 Tour na legendarnom košarkaškom igralištu Šanac zaigrali i političari. Seniori Karlovca 1919 uspješno otvorili prvenstvo pobjedivši goste iz Maksimira s 3-0. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U spektakularan vatromet i zdravicu na glavnoj pozornici otvoreni su u petak 35. dani piva u Karlovcu. Zagarantiranih je 5 dana dobre zabave za Karlovčane i posjetitelje iz svih krajeva Lijepe naše i inozemstva uz raznovrsne izvođače. Prije otvorenja nastupila je grupa Buđenje, a nakon Džiboni. Prepun karlovački Šanac i promenada bili su preplavljeni emocijama. Nije ih mogao sakriti ni prvi čovjek grada Damir Mandić. Pa evo, znači 35. dani piva, na dane piva u Karlovcu smo mi posebno ponosni. Pokazuje se dobro da smo se vratili u sam centar grada. I ove godine neki način smo htjeli napraviti korak naprijed, korak dalje. Evo, ove godine imamo i taj gastro kutak, čisto na neki način malo ispitujemo na koji način i kako u biti učiniti dane piva što kvalitetnijima. Ja vjerujem da će zaista svi pronaći nešto za sebe, i pivo, i gastronomija, pa i zabava, u konačnici to je jedna cijela zajednička priča. Ono što mogu reći za grad Karlovac, nama su biti dane piva kao manifestacija zanimljivi, da na neki način pokažemo svo ono dobro koje mi imamo. Osim do što smo grad na 4 rijeke, grad u parku, grad susreta s puno toga dobroga. Mi to u Karlovcu svi znamo, ali nam je cilj da to naravno vide i saznaju i svi oni van našega grada. Nekako nam je cilj da vide i ovu ljepotu koju mi imamo, a skrivena je kad prođete Karlovcem brzom cestom. Tako da tu negdje mislim da manifestacija ima tu jednu turističku važnu ulogu. Ja bih ovdje povezao i manifestaciju turističke zajednice na pivo u Karlovac, koja u biti zaokružuje cijelu tu priču. Restorani i naši ugostitelji imaju svoje jela koja su na bazi piva i slatko i koktele, tako da zaista ono što sam i rekao, na pivo, kad se ide na pivo, treba doći na pivo u Karlovac cijela godina. Novost ovogodišnjih dana piva je gastro kutak koji je postavljen na prostoru klizališta kod Sokolskog doma. Uz ugostiteljsku ponudu organiziran je i poseban zabavni program u kojem sudjeluju također raznovrsni izvođači. Gastro kutak otvoren je već u prijepodnevnim satima pa sve do iza ponoći. Što nudite na ovogodišnjim danima piva? Pa nudimo pivo točeno, pivo u limenki, sokove razne vrste, nudimo hranu od čevapa, od hamburgera, hodoka. Pa, drugo ne. Koliko godina već nudite svoje proizvode na danima piva? Pa mi smo na danima piva od samog početka, već 20, ne od samog početka dana piva, nego 22 godine. I što mislite, što će posjetitelji najviše tražiti od vaše ponude ove godine? Pa mislim da će najviše tražiti pivo, a posle hamburgeri, hodoki i čevapi. A vi osobno kojeg pjevača ćete rado poslušati? Pa najrađe bi da pjeva Thompson, da. Mislim da bi bilo u redu. Sinoć u gastro kutku nastupili su Gustafi, a na glavnoj pozornici Pocket Palma, Vatra i Urban. Danas u gastro kutku nastupaju Stringsi, a na glavnoj pozornici Boris Štok, Vana i Daleka obala. Proveli smo kratku anketu među posjetiteljima Dana piva. Mišljenja su podijeljena, no posjetitelji su uglavnom zadovoljni organizacijom kao i samom lokacijom. No smatraju da kod glazbenih izvođača nedostaje barem jedan glazbenik zabavne glazbe za veselu atmosferu. Mišljenja posjetitelja o danima piva uvijek su bitna jer ona su u statističke podatke najbolji pokazatelj kako ljudi doživljavaju manifestaciju, jesu li zadovoljni ponudom i što bi htjeli promijeniti. Dobro večer, što očekujete od ovogodišnjih dana piva? Dobro večer, očekujem puno zabave, dobre hrane, dobre pive i puno ljudi. Jesi li zadovoljna s ovogodišnjim izvođačima? Jesam, da, super su. Jedva čekam Crvenu jabuku. A postoji li neki bend ili pjevač kojeg bi ti osobno htjela pozvati na dane piva? Pa ne znam, mislim da je čisto okej ova postava koja je. S
Sviđaju ti se više ovogodišnji dani piva ili kakvi su znali nekad biti na športsko-rekreacijskom centru Korana? Ovo mi je puno bolje. Zbog čega? Pa puno ljepše jer se stvarno vidi ljepota našeg grada, ovako u šancu, priroda, parkovi. Očekujem sve najbolje i da se ljudi dobro zabave i da svima bude lijepo i da svi se lijepo napiju, ne previše naravno, umjereno, i to je uglavnom to. Jesi li dolazio na dane piva i prijašnjih godina? Jesam tu i tamo, tako došao bi jednu dvije večeri malo sa prijateljima i tako, niš posebno. Mnogi posjetitelji zadovoljni su što su se dani piva vratili u grad, jer na taj način vidi se ljepota karlovačkih parkova. Sama jezgra grada i atmosfera je drugačija. Sviđa im se glazbena ponuda, no mnogi smatraju da nedostaje barem jedan izvođač koji izvodi zabavnu, odnosno pop glazbu. Što očekuješ od ovogodišnjih dana piva? Pa očekujem zabavu, dobro društvo i lijep ugođaj i to je uglavnom to. Jesi li prije dolazio na dane piva? Jesam, da, živim tu u Karlovcu pa cijeli život. U biti sam bio svake godine kad živim, jel? Postoji li nešto što bi promijenio na danima piva? Pa isto bi stavio bih na poligon, tamo gdje su prije bili, jel, i produljio bi trajanje ovih dana piva. Sviđaju li ti se ovogodišnji izvođači i postoji li neki pjevač ili bend kojeg bi ti htio osobno dovesti na dane piva? Pa sviđaju mi se, ali to, ajmo reći, baš nije moj stil koji slušam, ali okej je, a htio bi da bude Jule. Pa evo, iskreno, samo nam Luna Park fali. Da. Je, da, ali ovako pjevač je tog sveg je okej. To nam je, ono. Kojeg pjevača ćete slušati? Crvena jabuka i Džibuni, i Obala, i najviše to. Hoćete li biti svake večeri na danima piva? Naravno, to smo čekali godinu dana. Pokušat ćemo. Da. Što te posebno veseli? Pa, koncerti. Jesi li zadovoljnija s ovom verzijom dana piva ili kada su bili na športsko-rekreacijskom centru Korana? Pa ovo je bolje, jer je u centru grada i u parku i sve, bolja atmosfera. Ako je sudeći po otvorenju dana piva, posjetitelji bi htjeli da organizacija ide u ovom smjeru i idućih godina, s obzirom da ih je otvorenje oduševilo. Očekujem da nastavak bude jednako dobar kao i ovaj početak, koje je ugodno iznenađenje i nadam se da će Karlovo živnut barem na par dana. Jeste li dolazili prijašnjih godina? Pa, od kad je na ovoj novoj lokaciji, jesam, da. A je postao li nešto što biste vi osobno htjeli predložiti ili promijeniti na danima piva? Pa htio bih samo podržati ovakve dane piva kakvi su sada i da nastave u tom istom smjeru. I sad naravno, svake godine može biti sve bolje i bolje i učiti na greškama. Ja se nadam da će organizatori to znati. Kojeg izvođača preferirate na ovom izdanju? Pa više manje sam zadovoljan sa odabirom i drago mi je da hladno pivo ovdje, pošto su to ipak dani piva, pa prema tome njima bi dao prednost. Neki od posjetitelja mišljenja su da su im dani piva bili bolji ipak dok su bili na športsko-rekreacijskom centru Korana. Ali jedino što im je bitno da se dobro provesele i ovogodišnje izdanje dana piva ostane u lijepom sjećanju. Što očekaš od ovogodišnjih dana piva? Pa puno alkohola. Veselja, zabave, dobrih koncerata, naravno, i to je to, ono, zabava, ekipe. Sviđaju li ti se ovi dani piva ili oni koji su bili na športsko-rekreacijskom centru Korana? Meni se više dopadalo ono, ne znam iskreno zašto, više mi se ono sviđalo kad je bilo sve na jednom mjestu, ali opet i ovo ima svoju neku čar. Tako da, i meni je ovo okej. Grad na četiri rijeke, grad parkova i prirode, barem će na 5 dana doživjeti svoj spektakl. A nadajmo se da će ova mišljenja posjetitelja pomoći organizatoru da iz godine u godinu dani piva budu još bolji, jer mjesta za napredak uvijek postoji. Grad Karlovac otvorio je javno savjetovanje na temu programa zaštite okoliša za razdoblje od 2022. do 2025. Naglasak u ovom četverogodišnjem programu je na zaštiti zraka i ublažavanju klimatskih promjena. Dokument koji se nalazi na javnom savjetovanju trebao bi pomoći gradu u borbi za smanjivanje štetnih plinova, ublažavanje klimatskih promjena te općenito donošenje mjera energetske učinkovitosti. Sve to trebalo bi dovesti do još zelenijeg Karlovca.
A ono što ovaj program sadrži, to su analiza i ocjena postojećeg stanja zaštite okoliša, uvjeti i mjere zaštite okoliša, zatim popis subjekata koji su dužni provoditi mjere utvrđene ovim programom. Programom se propisuje i praćenje stanja okoliša i iznosi ocjena potrebe uspostave mreže za dodatno praćenje stanja okoliša u području za kojeg se ovaj program donosi, način provedbe interventnih mjera u iznenadnim slučajevima, onečišćenja okoliša, rokovi za poduzimanje pojedinih utvrđenih mjera te izvori financiranja. Uoči nove školske godine ponovno se aktualizira i problem prijevoza školaraca do svojih školskih klupa. Dok neki muku muče sa dolaskom iz prigradskih i seoskih naselja, srednja škola u Topuskom ima problem kako do škole dovesti učenike s područja između Siska, Karlovca pa sve do granice sa susjednom Bosnom i Hercegovinom. Pa, učenici naše škole dolaze iz svih dijelova Sisačko-moslavačke županije. Ujutro jedan prekrasan prizor, znači tri autobusa puna učenika, doduše nekad pospanih, ali uglavnom veselih i radosnih, mladih, prekrasnih, dođe u našu školu, znači iz tog pravca Siska i Petrinje. Drugi pravac iz kojeg nam učenici dolaze je Karlovac, grad Karlovac, i onda kupi redom, znači Vojnić, Vrgin most, voz to područje. I treći pravac iz kojeg učenici dolaze je iz područja uz granicu sa Bosnom i Hercegovinom, Maljevac, Crni potok i sl. U sklopu radova aglomeracije u Hrnetiću od sutra za sav se promet osim vozila stanara i hitnih službi za intervencije u zoni zatvaranja zatvara dionica ulice Novaki od kućnog broja 2 do 22A. Promet će se odvijati obilaznom prometnicom u neposrednoj blizini zone zatvaranja, prometnicom uz Dolčevitu i Gavranović. Predviđeno trajanje radova je 4 tjedna. Iz vodovoda i kanalizacije Karlovac mole građane za strpljenje i razumijevanje te poštivanje privremene regulacije prometa na terenu. U zapovjedništvo Hrvatske kopnene vojske na trajno čuvanje i čašćenje za sve buduće generacije vojnika stigle su moći Blaženog Alojzija Stepinca, koji je svoje prve dane kao vojnik proveo u Karlovcu. Upriličen je blagoslov novog relikvijara na svetoj misiji koju je predvodio generalni postulator za kauze beatifikacije i kanonizacije Zagrebačke nadbiskupije, monsinjor Juraj Batelja. Blagoslov moćnika Blaženog Alojzija Stepinca prigoda je vidjeti kako je kušnju mladenačkog, vojničkog života proživio on, naš zaštitnik, naš blaženik, naš Alojzije. Njegovo vjerničko i vojničko iskustvo s bojišnica Prvoga svjetskog rata otkriva njegovu životnu opredjeljenost, pouzdanje u Boga i predanje u Božju volju. Na dvije atraktivne lokacije u Karlovačkoj zvijezdi, na terasi Glazbene škole Karlovac i u atriju Gradskog muzeja Karlovac, očekuje nas filmska revija Bez pobjednika. U utorak na terasi Glazbene škole Karlovac je film Stop zemlja, u srijedu u atriju Gradskog muzeja Karlovac Leviatan, a u četvrtak na istom mjestu Čovjek s kamerom. Sve projekcije počinju u 20 sati i 15 minuta, a besplatne ulaznice preuzimaju se na www.kino.hr. Karlovac je danas i sutra košarkaška meka. Dvodnevni sportski spektakl Pro 3x3 Tour održava se na legendarnom košarkaškom igralištu Šanac. U nastavku donosimo dio atmosfere. Riječ je o međunarodnoj seriji turnira u košarci 3x3 koja uključuje 10 hrvatskih gradova. Karlovac je osmi grad u kojem se turnir održava. Do sada se igralo u Dubrovniku, Šibeniku, Zadru, Vukovaru, Vinkovcima, Osijeku i Umagu. Nakon Karlovca slijedi Zagreb te potom završnica u Pulskoj areni. Pro 3x3 Tour ima i status FIBA Questa, što znači da pobjednik završnog turnira u Puli u rujnu ide na kvalifikacijski turnir World Toura u Parizu, koji se održava 8. i 9. listopada ove godine. Zanimljivo je da se na svakom turniru u Hrvatskoj dijele i novčane nagrade trima najboljim sastavima, i to 12.000, 6.000 i 2.000 kuna. Inicijator i organizator karlovačkog dijela turnira je proslavljeni košarkaš Davor Pećinović, zahvaljujući kome Karlovac ima priliku vidjeti ne samo atraktivnu i dinamičnu košarku,
nego su priredili i sadržaje za najmlađe u Kids zoni gdje nastupaju karlovačke plesne skupine, a i brojne druge atrakcije. Ovom je prilikom održana i dodjela zahvalnica za sve sudionike povijesne košarkaške utakmice All Stars NBA Hrvatska. Na turniru nastupaju najbolje domaće momčadi, brojni reprezentativci Hrvatske, a posebna atrakcija bila je sinoćnja revijalna utakmica u kojoj su sudjelovali i karlovački političari Damir Mandić, Martina Furdek-Hajdin, Davor Petračić i Dimitrije Birač. Igrali su protiv najboljih karlovačkih haklera. Damir Mandić, čuvaj veliki pljeza i dame i gospoda! Pa onda županica Martina Furdek-Hajdin! Dimitrije Birač! A iz Volin Karlovac, Davor Petračić! Dakle, sam bi bila ekipa Karlovca. A igraju protiv Old Starsa, za koje nastupaju. Pesnik Urlje Sudaca, Karlovacih županije, Damir Tancinak! Velike plaže za jednu do druge ekipu, pa da vidimo kako će nam uzbudljivu tekmu ponuditi. Prema istraživanjima Međunarodnog olimpijskog odbora, 3x3 košarka trenutno je najpopularniji i najbrže rastući urbani sport na svijetu, koji broji više od 250 milijuna registriranih igrača. To je razlog zbog kojega je u ljeto 2017. godine i službeno postala novi olimpijski sport. Svoju premijeru imala je u Tokiju na 22. ljetnim olimpijskim igrama. Seniori Karlovca 1919 uspješno su otvorili prvenstvo pobjedivši goste iz Maksimira rezultatom 3-0. Pogotke za Karlovac postigli su povratnik Paracki, Matijas i Medinski, a u idućem kolu plavo-bijeli odlaze u Samobor. Seniori Karlovca 1919 u prvom su kolu dočekali NK Maksimir i uspješno upisali sva tri boda na domaćem terenu. Iako je prvi dio susreta završio bez pogodaka, već na samom početku drugog dijela, u 47. minuti povratnik Goran Paracki uspješno je realizirao prvi pogodak za plavo-bijele uz asistenciju Budimira, koji je ušao u mjesto Kristaja u drugom poluvremenu. Odlične prilike u prvi 45 minuta imali su Matijas u 10. minuti i Bunoza u 21. minuti susreta, nakon čega je uslijedila još jedna nerealizirana prilika domaćih u 28. minuti. Šteko je na svojim vratima imao samo jednu opasnu priliku gosti u 40. minuti, no Kondres nije bio precizan i slobodnog udarca. U 67. minuti izašao je Pamić kojeg je zamijenio Soldo, dok je u 76. minuti ušao Srpak umjesto Knezovića. U 86. minuti za Maksimir je dobru priliku imao Husnjak, no pucao je preko grede. Karlovac 1919 za gledatelje priuštio nadmoćnu igru, a maestralnim pogotkom razveselio ih je Ivan Matijas, koji je uspješan bio za rezultat 2:0. Odlična akcija Solda, koji je loptu poslao prema Budimiru i proslijedio ju posljednjem strijelcu utakmice Igoru Medinskom za konačnih 3:0 u drugoj minuti sudačke nadoknade. Dobro večer, odigrano je prvo kolo 3. nogometne lige Centar. Odigrali ste 3:0 i upisali pobjedu protiv Maksimira. Jako je na poluvremenu bilo 0:0, stisli ste i uspješno odigrali ovu utakmicu. Kakvi su vaši dojmovi? Dobro večer, znači, a dobri su na kraju dojmovi, bitno da smo uzeli ta tri boda. Prvo poluvrijeme je bilo još malo dok se, ajmo reći, igramo jer nije bilo trenera, kako sam rekao, 2 tjedna. Imao je bakteriju pa je bio u bolnici, pa smo samo jučer neku taktiku kratko odradili. Šta trebamo raditi na utakmici, tako da sve je na kraju dobro završilo. Okrećemo se onda sljedećem kolu protiv Samobora gostima i u srijedu igramo kup.
Evo, odigrali ste prvu utakmicu prvog kola i ako ste se vjerojatno očekivali i nadali pobjede, izgubili ste 3-0. Što bi izdvojio u vezi ove utakmice? Teška utakmica visokog ritma, znali smo da će biti teško tu, ali znali smo da će biti ovako dobar teren i da će biti dobro vrijeme za igrat. Mislim da je bila, kroz cijelu utakmicu se vidjela da su obe ekipe dobre, da smo radili ono što sam treneri rekli i što smo si zacrtali prije početka. Po meni ujednačena utakmica, presudili su neki detalji i trenuci naše neopreznosti. Iduću tekmu igramo kući i trebamo uhvatiti dobar niz i vratiti se na pobjedničke staze. U idućem kolu Karlovac 1-9-1-9 odlazi kod momčadi Samobora, koji je jučer pobjestio Segestu rezultatom 1-3 i upisao gostujuću pobjedu, a Maksimir svoje prve bodove pokušat će izboriti kod Bistre. Rino Sučević, 19-godišnji je Karlovčanin koji se bavi street workoutom. Neslužbeno je oborio i Guinnessov rekord u sklekovima s dodatnih 9 kg na leđima u 60 minuta. Jednog dana želio bi ostvariti svoj san te postati trenerom street workouta. Rino Sučević mladi je 19-godišnji Karlovčanin koji se u slobodno vrijeme bavi street workoutom. Završio je tehničku školu u Karlovcu za smjer elektromehaničara. Bavio se i drugim sportovima kao što su nogomet, gimnastika i tekvando. Ljubav prema street workoutu nastala je spontano jer ga je fasciniralo kako ljudi mogu napraviti puno zgibova, sklekova i ostalih vježbi, a da pri tome ne treba neka posebna oprema. Što je zapravo street workout, Rino objašnjava. Street workout je dakle u prijevodu ulično vježbanje. Dakle, to je skup bodyweight vježbi, to je vježbi koje se izvode svojom tjelesnom kilažom bez ikakvih dodatnih utega. I vježbanje na otvorenom. Tjedno trenira 5 puta, a jedan trening traje od 30 minuta do 2 sata. Treninge ne smatra obavezom, već životnom potrebom koju jednostavno obožava. Evo što misli o razvijenosti ove vrste sporta u Hrvatskoj. Mislim da nije dovoljno razvijeno uopće u svijetu, pošto je to relativno mlad sport, ali sve je popularni i sve više ljudi ga počinje prakticirati. U Hrvatskoj postoji organizacija Street Workout Hrvatska koja organizira natjecanja u street workoutu. Nisu česta, ali ih ima u raznim disciplinama. Rino je u Rijeci ostvario svoj najveći uspjeh dosad, čime je danas treći u street workoutu u zemlji. Da, to mi je jedan od glavnih ciljeva, postati trener i otvoriti svoju dvoranu, pošto u Hrvatskoj ima samo jedna i to je u Petrinji. Dakle, dvorana opremljena samo za street workout i to mi je veliki cilj i velika želja da to ostvarim. Rino zajedno sa svojim prijateljima Edijem Vučkovićem i Robertom Klešićem trenira na spravama kraj Foginovog kupališta. Uz opuštajuću glazbu i prijateljski razgovor nije im teško odraditi vježbe. Rino je također oborio i neslužbeni Guinnessov rekord u sklekovima s dodatnih 9 kg na leđima u 60 minuta. Jednog dana želio bi ostvariti svoj san te postati trenerom street workouta. Streljački savez Karlovačke županije i Streljački klub Kupa organizirali su na vojnom strelištu Jamadol 25. memorijalni turnir povodom godišnjice smrti svog istaknutog člana, sudionika Domovinskog rata Vladimira Šoštarića Čabe. Natjecanje je organizirano u streljačkim disciplinama VK Puška PAP 20+10 hitaca i VK Pištolj Revolver 15+15 hitaca. Danas pucamo poluautomatsku pušku PAP, jel? Kalibar 7.62x39. Discipline se pucaju na 100 metara, precizno, i kasnije brza paljba. A također i sutra imamo natjecanje iz VK pištolja 9 mm nadalje, gdje se pucaju discipline 15-15, znači 15 brzo, 15 precizno. Dolaze nam strijelci iz doslovce cijele Hrvatske. Sutra ih očekujemo nekih 100-tinjak strijelaca plus minus i s time da ujedno pucaju i županijsku ligu. Znači, županijska liga im je potrebna za ostvarenje izlaska na natjecanje državnog prvenstva. Što je obilježilo tjedan iza nas, pogledajte u sljedećim minutama. Po trgovinama se šeću takozvani tajni kupci. Koja je njihova svrha i na koji način djeluju, ispitala je naša ekipa. Naime, 1. siječnja 2023. euro će postati službena valuta u Republici Hrvatskoj.
Razvojna organizacija zaštite potrošača brine o potrošačima diljem Hrvatske, te se odlučila na uvođenje tajnih kupaca kako bi spriječila trgovcima manipuliranje s potrošačima. Mi ćemo provoditi projekt na 4 županije. Projekt je inicijator je Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Naziv je Tajni kupac u procesu uvođenja euro u Republici Hrvatskoj. Financiran je u potpunosti od ministarstva. Znači, za nas će 6 osoba izvoditi projekt u Požeško-slavonskoj, Sisačko-moslavačkoj, Karlovačkoj i Varaždinskoj županiji. Pratit će 78 proizvoda, 32 usluge. To sve na 26 prodajnih i 17 uslužnih mjesta. Projekt traje do kraja 2023. godine, a započeo je evo službeno 1.8. ove godine. Iako u jeku turističke sezone, COVID pada u drugi plan pozornosti javnosti. On nije nestao, kaže nam ravnatelj Opće bolnice Karlovac Nik Šantica, na pitanje kakvo je trenutno stanje što se tiče pandemije u bolnici. Pojačan je priljev pacijenata na COVID ambulantu i na COVID akutni odjel. Važno je pridržavati se već propisanih i poznatih mjera zaštite, smatra Antica. Pa predviđanja za jesen su u svakom slučaju da kako će se građani će završavati boravak na otvorenom i više boravka u zatvorenim prostorima, da je onda naravno i mogućnost da se COVID infekcija brže širi i brže prenosi, naravno će se povećati. Mi smo naravno kao bolnički sustav i kao dio cijelog sustava spremni. Imamo naravno razrađene sve protokole kako će progresija COVID-a ići prema gore, odnosno kako će se događati progresija, tako ćemo mi i se ponašati i na taj način prilagođavati program, ali ono što je važno za reći, mi u svakom slučaju ne planiramo u nijednom trenutku prekinuti bilo poliklinički, bilo akutni program i elektivne zahvate, kao ni u Karlovcu, tako vjerujem ni u Ogulinu, tako upravo zbog funkcionalne integracije i odluke Karlovačke županije da to bude tako. U Općoj bolnici Karlovac najavljuju i smanjivanje lista čekanja na preglede kako bi pacijenti dobili kvalitetniju uslugu, a često i za život važnu. Prema riječima ravnatelja Nik Šantice, bolnica bi trebala donijeti rješenje smanjenja lista čekanja na pojedine specijalističke preglede koji se obavljaju u bolnici u suradnji s obiteljskim liječnicima. Tu je najveći onaj taj trenutak broja raspoloživih slobodnih termina kod nas u poliklinici, odnosno u ambulanti, ali i na ispravan način naručivanja da se kontrolni pregledi ne tretiraju kao prvi pregled. Ima tu cijeli niz onih baš stručnih tema koja uopće nije tema baš samog pacijenta prema bolnici, nego upravo stručna ta suradnja između obiteljskog liječnika i bolnice. Hrvatski zavod za zapošljavanje provodi niz mjera kojima želi potaknuti odlazak građana s burze na tržište rada. Najpopularnije mjere s kojima postižu sjajne rezultate su mjera zapošljavanja i mjera samozapošljavanja. Mjera zapošljavanja traje godinu dana. Koriste je poslodavci koji zapošljavaju radnike s burze rada. Na području Karlovačke županije iskoristilo ju je oko 90 osoba, a poslodavci od nje imaju koristi jer HZZ subvencionira 50% plaće. Tu je i mjera samozapošljavanja koja je već godinama vrlo popularna. Ove godine je odobreno nekih 50 poslovnih planova. Pretežno se otvaraju obrti, nešto manje tvrtke. I kao što sam već spominjala, obzirom da radimo analize i praćenje tih poslovnih subjekata koji su se prijašnjih godina otvarali, oni su čak evo i u periodu korone uspjeli opstati i zbog toga nam je drago da ta mjera eto tako je uspješna i s njom nastavljamo i dalje. Piva, pereci i dobra zabava obilježili su i ovogodišnje dane piva. Otvoreni su u petak, a traju do utorka na novo staroj lokaciji Karlovačke promenade. Aktivnosti počinju već u 18 sati, a traju do ponoći. Niti ove godine nisu izostali nastupi sjajnih i raznolikih izvođača. Prvi na redu na samom otvorenju nastupio je Džiboni. Thank you.
prenjevo oblačno sa sunčanim razdobljima. Još mjestimice kiša, lokalno i grmljavina, osobito u unutrašnjosti Istre i Dalmacije te u Gorju i na istoku. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni i sjeverni, u Slavoniji i sjeverozapadni, a na Jadranu bura i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka između 14 i 19, na Jadranu 20 i 23, a najviša dnevna uglavnom od 26 do 30 stupnjeva. Vozit će se po mjestimice mokrim i skliskim kolnicima u unutrašnjosti Istre i Dalmacije te u Gorju i na istoku. Ujutro je po kotlinama i uz rijeke moguća kratkotrajna magla. Pojačan promet očekuje se na gradskim cestama i obilaznicama, pojedinim dionicama autocesta te na cestama u priobalju u blizini turističkih središta, a povremeni zastoji mogući su na dionicama cesta gdje traju radovi i na gradskim prometnicama. Pojačan promet osobnih vozila očekuje se na pojedinim graničnim prijelazima sa Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom i Srbijom, povremeno u oba smjera. Pojačan promet teretnih vozila očekuje se na graničnim prijelazima Bregana, Macelj, Dubrava, Križovljanska, Bajakovo, Tovarnik, Stara Gradiška i Županja. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.